se nadamo da će biti sve manje i manje slučaj. Ono što očekujemo što se tiče radova jest da oni završe do lipnja ove godine, to jest u sljedećih 4 mjeseca, i do tada će biti na snazi privremena regulacija prometa, tako da tu molimo građane za strpljenje na način da će, da se neće moći, da će se izvoditi radovi od 8 do 17 sati i da će se neće u tom periodu moći koristiti prometnica Sljemenske ceste. To će biti svakim radnim danom, ali neće biti takva situacija vikendom i blagdanima. Znači, vikendom i blagdanima će se moći koristiti ova prometnica da bi se došlo do Sljemena, a cijelo vrijeme naravno će se moći koristiti žičara za zaposlenike ovih gradskih ustanova i ovih drugih privatnih ugostitelja.